Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Poteštat. Ovog puta u Poteštatu imamo meni dragog gosta, čovjeka koji je ovdje bio prije neke 2,5-3 godine. Bila su to neka lijepa vremena kad nije bilo korone, kad smo razgovarali o tome kako graditi budućnost, buduće odnose između dviju zemalja koje imaju različite povijesti, ali ono što ih vezuje to su te bremenite povijesti, teške povijesne prilike, teški povijesni usudi koje su jedna i druga zemlja imali, ali u ovoj sada novoj konstelaciji snaga te dvije zemlje grade nove i kvalitetne i iznimno prijateljske odnose. Pa mi je stoga čast i zadovoljstvo pozdraviti, slobodno mogu reći, i prijatelja i ove naše kuće i mog osobnog ovdje s nama u studiju. Želim pozdraviti njegovu ekscelenciju, veleposlanika države Izrael u Hrvatskoj, gospodina Ilana Mora. Moj prijatelju, rekao sam to i mojim gledateljima, da dolazite kao prijatelj u ovdje studiju. Hvala, Robert. Ja sam ponosan što me zovete prijateljem. I naravno, prijatelj sam Hrvatske, hrvatskih ljudi i svih građana koji žive u Hrvatskoj. Ja sam ambasador dobre volje u Hrvatskoj i ovo je zapravo drugi put da dolazim ovdje i drago mi je što ste me ugostili. Evo, prošle 3 godine od kada smo bili ovdje u studiju. Što se dogodilo među vremenom? Dakle, mislim, 3 godine prije kad sam dao ovdje intervju, i mislim da je to bio prvi moj televizijski intervju u Hrvatskoj. I hvala vam na tome. U zadnje 3 godine jedna veliki događaj koji, a to je korona, on je na neki način utjecao na naše živote, na svim mogućim razinama, privatno i poslovno. I on je promijenio modus operandi našeg života. Mi smo se prebacili na vizualne sastanke, mnogi smo sastanke odgodili. Ja sam vas pozvao da idemo u Izrael, nismo mogli otići u Izrael. I zbog korone nismo mogli otići u Izrael. Ja sam htio vodeće novinare i poslati u Izrael na jednu turu studiranja, ali korona je zapravo promijenila teme i naravno naš diplomatski slijed. I za mene osobno ljudski kontakt, mogućnost dodira ljudi, pogleda u oči, nešto je što korona je zapravo nama zabranila da to doživimo, i to je stvarno bilo teško. I nakon 4. vala, ja sam mislio da se vraćamo u normalnost, ali već smo u 5. valu, radi omikrona, kako u Izraelu, tako i u cijelom svijetu. I ja se razmišljam da uzmem 4. cjepivo, 4. dozu, idem u Izrael uzeti 4. dozu. Pandemija kontrolira naše živote i na diplomatskoj razini također. I ne mogu, nisam mogao ostvariti mnogo planova koje sam planirao da promoviram izraelsko-hrvatske odnose na polju ekonomije, kulture, tehnologije, inovacija, sporta, znanosti. Nisam mogu. Nešto jesmo napravili, nekoliko aktivnosti, ali to nije klasičan diplomatski rad na koji sam navikao. Mislim da korona nas je na neki način natjerala da promijenimo naš mindset i da postanemo bolji u komunikaciji preko interneta, preko Zooma, preko... Možda cijeli koncept klasičnog diplomata je promijenjen.
Prije 3 godine vi ste došli u Hrvatsku. Kada ste došli u Hrvatsku, imali ste... Hrvatska je bila novo iskustvo za vas kao diplomata. 3 godine nakon, kako prepoznajete Hrvatsku danas, a na temelju vašeg 3-godišnjeg iskustva kao ambasadora države Izrael? Koje su se stvari promijenile u vašoj percepciji u Hrvatskoj ove 3 godine? Nisam ovdje da sudim, da dajem nekakve ocjene kao da sam u učionici. Ali mislim, u retrospektivi 3 godine, mislim da sam više da sam više svjestan kvaliteta ljudi u Hrvatskoj, potencijala koje Hrvatska ima. I jedna od stvari koje sam napravio vis-a-vis Jeruzalema, gdje je moje ministarstvo vanjskih poslova i drugih ministarstava, više sam osvijetlio temu Hrvatske kao društva, države, potencijala. Jer ljudi misle da je Hrvatska prekrasna, lijepa, jedna od najljepših zemalja na svijetu, obala kontinentalna Hrvatska, odlična, sport, hrana, ljudi. Ali ne znaju dovoljno u Izraelu kvalitetu ljudskog kapitala u Hrvatskoj. 2 dana prije sam inkubator, sam posjetio akcelerator u Zagrebu, Infobit, prije nekoliko mjeseci. Susreo sam se čak i s Rimcem, koji radi s Izraelom. Veliki je potencijal, ali mora biti i otkriven. I to sam radio od kad sam došao da promoviram relacije između Izraela, izraelskih kompanija i hrvatskih kompanija, da ih zbližim. Dakle, kvalitetne mozgove, da tako kažemo, Izraela i Hrvatske da ispojim. I treba još puno toga raditi, ali ja sam počeo. I stavio sam više u fokus i interes izraelske ministre, kompanije u Izraelu. I Hrvatska može biti odličan partner, odnosno dobar partner za Izrael. Izrael ima strategijske odnose s Evropskom unijom i s Amerikom i drugim zemljama, ali i s Hrvatskom. I mislim da i doprinosim tome da Hrvatska bude na mapi izraelskih kompanija kada odlučuje. Kako definirate odnos između Hrvatske i Izraela danas? Možete li ga definirati kao prijateljski, odnosno među prijateljima? Definitivno da. Prijateljstvo hrvatskih političara prema izraelskim diplomatima potvrđeno je i u Evropskoj uniji, i u UN-u i dakle na mnogim internacionalnim forumima. Nema sumnje da, evo, 27 zemalja Evropske unije, među 27 zemalja Evropske unije, Hrvatska među prvih 10 koji mi smatramo prijateljskim zemljama. Kako predviđate da odnose naše 2 zemlje u budućnosti? Ja nisam neko ko gleda u budućnost, iako dolazim iz zemlje proroka, nisam prorok, ali mnoge su teme koje trebaju biti napravljene. Dobro smo krenuli u dobru pravcu. Prvi sastanak između gospodarskih komora naše 2 zemlje, mi smo identificirali mnoge projekte na kojima možemo raditi zajedno. I sada, naravno, mi nastavljamo, ja nastavljam. Znači, pravac je vrlo pozitivan.
of ways how to cooperate, how to... Mnogo je načina, mnogo je putova kako surađivati u biznisu između Hrvatske i Izraela. Ali jedna od najbitnijih stvari je suradnja između te dvije zemlje na području obrane pa i vojske. Mislim da tu postoji dosta prostora za suradnju. Neću ići u detalje. Mi smo se malo vratili malo nazad. Hrvatska i Izrael su trebali imati izvrstan posao za dvije zemlje kada je u pitanju F-16 barak. Neću ići u detalje i koga tužiti za to da to nije uspjelo. Dogodilo se da obje strane ne mogu primijeniti taj dogovor, nažalost. Ali tako je kako je. Od tad mi se trudimo da oživimo odnos na području obrane. On ide, ali može biti bolji, može biti bolji. Hrvatska je odlučila da kupe 12 Rafala. I to je pitanje proračuna, prioriteta, mi to razumijemo. Izrael je poznat po svojoj kvalitetnim proizvodima u obrani. Naša vrata su otvorena za sve potrebe Hrvatske. Možemo se vrlo lako vratiti na pregovore vezano. Postoji međusobno povjerenje između te dvije zemlje. Bazično da. Kako definirate odnos između, odnosno kako definirate odnose na području znanosti? Dajte mi bilo koju temu koju želite. Hrvatska i Izrael su tu, potencijal je ogroman. Što god mi imamo sada, uvijek postoji prostor za unapređenje. Mi radimo, nije lako, ali definitivno dvije strane su zainteresirane, interesantne su i prepoznaju ljudske potencijale, ljudsku snagu i mogućnost i potencijal ovdje u Hrvatskoj i Izraelu, i nebo nam je samo granica. U tehnologiji, u znanosti, u kulturi, u umjetnoj inteligenciji, u cyber svijetu. Mi radimo zajedno, ali nebo nam je granica. Za primjer, profesor Primorac često spominje Izrael i izraelske znanstvenike i izraelsku znanost. On je pun dobrih vibracija kad govori o Izraelu i suradnje s Izraelom. Kada govorimo o profesoru Draganu Primorcu, on je doprinio ovoj knjizi o Šimonu Perezu da se prevede na hrvatski. Moto knjige nema malih snova. Ja vam želim dati tu knjigu i nadam se da ćete cijeniti i da će vam zapravo naslov biti inspiracija. Znači, nema mjesta za male snove. To je čovjek koji je kreirao mnogo za Izrael. On nije bio samo mali sanjar, on je... I on je zapravo... U svim profesijama moramo zapravo primijeniti njegovo razmišljanje. Ako mislite na male stvari, onda uvijek ostajete na malim stvarima, ali ako razmišljate veliko... Inače, ja Dragana Primorca, mog dragog prijatelja, zovem čak brat. Dragan će biti zadovoljan gledajući ovaj intervju. Moj brat, profesor Primorac, je pomogao da se prevede na hrvatski jezik ova knjiga o Šimanu Perezu. Da, i želimo da ova knjiga ne samo da bude čitana, nego i da bude i internacionalno promovirana. Hvala vam na ovoj knjizi, naravno, mnogo čestitki doktor Primorcu.
našem prijatelju bratu. Nastavljamo intervju. Vi ste u Splitu trenutno, ali ovo nije prvi put da ste vi u Splitu. Vi ste bili prije 3 godine, Splitsko-dalmatinska županija. Vi ste posjetili Splitsko-dalmatinsku županiju? Sad znam što znači županija. Rekli ste mi prethodno da imate posebno iskustvo za vrijeme sadašnjih novogodišnjih praznika. Naravno, to iskustvo je temeljeno na pravim, na činjenicama. Ali bih htio da podijelite samo iskustvo kako izgleda kad izraelski veleposlanik za novu godinu je u Dalmaciji. Ja ću rado podijeliti i sretan sam da ću podijeliti s vama to iskustvo. Moja supruga i ja posljednje 3 godine smo stvarno dosta proputovali po Hrvatskoj, kao, na neki način kao kompenzacija lockdowna Hrvatskoj, i ja vozim sam, ne treba mi vozač. Provozio sam cijelu Hrvatsku, da tako kažem, s mojom gospođom. I za novu godinu išli smo iz Zagreba u Makarsku. I na putu u Makarsku mi smo stali na obali, u Baškoj vodi, u Brelima. Pa mi smo fascinirani. Usput. Prije ljeta ćemo vjerojatno par dana provesti dole, kao naš zadnji izlet u Hrvatskoj. Kao ambasador, veleposlanik, da, ali kao privatna osoba, sigurno ne. I onda smo nakon toga išli, prije nego što smo išli, i išli smo na Skywalk iznad Makarske. Htjeli smo ići na vrh Biokova, ali nismo mogli jer je bilo preledeno i bilo bi avanturistički, ali naredno jutro smo išli do Stona, do Imotskog i bili smo u Pločama. Bili smo u Stonu, da. To je fantastično, Neretva dolina. To je bio jedan od najboljih posjeta morove obitelji ovdje u Hrvatskoj. 21 stupanj, vrijeme je bilo fantastično. Ostati u Zagrebu u civilu i hladnoći. Ovo je bila stvarno odlična odluka posjetiti ta divna mjesta. U Dalmaciji, naravno, kad smo se vratili, nismo išli u Split, ali posjetili smo Soli kao dio lokalne povijesti i onda smo se vratili u Zagreb. Bilo je to 1100 km, možda više. Ali možda najveća impresija je kada ste vidjeli plavo i crveno jezero u Imotskom. Kako ste reagirali na to? Ja sam rekao wow. Toliko prirodnih fenomena u ovoj zemlji, to je nevjerojatno. Dolazeći iz zemlje pustinje, iako ja sam vidio mnogo na 4 kontinenta kao diplomat, mnogo zemalja od Los Angelesa i Kine i Afrike, ali doći ovdje, svjedočiti fenomenima Hrvatske, za Boga miloga 2 puta potres u Zagrebu, to je bio proces učenja. Ali vidjeti ove prirodne fenomene, buru, jugo, ba nikad nisam čuo za to prije. Nemate buru i jugo u Izraelu? Ne. Mi imamo južni vjetar koji dolazi iz Sahare, koji donosi dosta pjeska i prljavštine. To mi ima. Ali ti prirodni fenomeni koji su interesantni, plavo i crveno jezero, fantastično. I vidjeli smo i vrhunsko interesantno igralište u Imotskom. Kada gledati unazad 3 godine u Hrvatskoj,
Što volite najviše? Je li to hrana, povijest, priroda ili ljudi? Mislim da je to kombinacija. Ne mogu uprti prstom u jednu stvar. To je kombinacija koja je krasna. Uživanje živjeti ovdje, nisu snobovi, ljudi nisu snobovi, političari su bliski, na primjer. Gospodin Jandroković je prvi put. Mi smo upalili svijeće za vrijeme festivala svjetla Hanuke u Saboru prvi puta. I nije bilo mu teško to organizirati. Ljudi su bili otvoreni prema vama i prema Izraelskoj ambasadi veleposlanstvu. Gdje god sam išao, posjetio sam službeno, neslužbeno, nekako mnogo mjesta. Ja sam bio dobrodošao sa otvorenim srcem i otvorenim rukama. Ljudi su željni čuti o Izraelu. Ja vam ne mogu opisati koliko je veliki interes za Izrael od strane medija i ljudi. Oni nas prate jer je Izrael nešto posebno. Većinu vremena iz dobrih razloga mi smo posebni. Mi smo isto fenomen. I dosta ljudi želi znati što se događa s politikom u Izraelu, borbom protiv korone u Izraelu. Eurosong je bio vrlo interesantan. Sport je, Makabi trenutno nije baš nešto, ali u Hrvatskoj jedan igrač u Makabi dolazi iz Hrvatske. Dakle, ljudi prate Izrael, što se događa u Izraelu. Visoka je razina spoznaje o Izraelu i moj posao to čini lakšim da šaljem poruke jer ste naravno prihvaćeni kao prijatelj. A nekad i kao brate. This is very interesting for our viewers because... Interesantno je za naše gledatelje da je vaša ekscelencija dobro upoznata, što je za nas jako važno u Dalmaciji, a to je da ste dobro upoznati sa Hajdukom. Da, da. Nemojte me sad stavljati, ja sam diplomat, nemojte me staviti u neugodnu poziciju. Dobro pratim rivalitet Dinamo Zagreb Hajduk, znam ja sve to, ali sad ste u Dalmaciji. Ja jako mnogo volim nogomet. Nisam bio igrač, ali jako volim gledati. 5 godina sam proveo u Njemačkoj u Berlinu, moj tim je bio Hertha Berlin, što me činio svaki tjedan vrlo frustriranim, zato što nije lako u prvoj ligi, ali volim gledati nogomet. Znam, i čak i u Izraelu su rivaliteti između timova, između Tel Aviva i Jeruzalema. I to zna biti vrlo emotivno, fizički se to znam pokazati, ali imao sam susret s predsjednikom Hajduka Split, to je krasan čovjek. Mnogo smo razgovarali o nogometu, nastavili smo taj dijalog, želim da nastavimo dijalog, da se vidimo u nekakvom budućem posjetu Splitu. I naravno, možda i postanete Hajdukov navijač, ali volim Hajduk, volim Dinamo, volim Rijeku, volim Osijek. Nećete ništa dobiti od mene. Ovdje ste čisti diplomat, da. Vi ste u Splitu s rasporedom. Što je zapravo, od čega se sastoji vaš raspored u Splitu? Imate mnogo razgovora, susreta.
I između ostalog sa gradonačelnikom, sa rektorom, sa županom. Ja ću se vidjeti sa gospodinom Bobanom, sa gradonačelnikom, sa rektorom sveučilišta, sa dekanicom Filozofskog fakulteta, s kojom da promoviramo određene ideje. I naravno imat ćemo susrete vezano za vodu i kanalizaciju u gradu. Izrael ima puno za ponuditi, pogotovo na području vode i upravljanja vodom. I ja želim to predstaviti izraelske kompanije koje mogu pomoći ili surađivati po pitanju gubitka vode u vodovodnom sistemu grada, što je kronična bolest ne samo u Izraelu, već i ovdje dosta u Hrvatskoj. U Izraelu gubitak vode u vodovodnom sistemu je između 3-5%, u Zagrebu, ne mogu u Vrtosplit, ali u Zagrebu je 50%. Ljudi ne smiju uzeti zdravo za gotovo da je Hrvatska bogata vodom. Možda to jednog dana završi. Koliko god su prirodni izvori ti koji, u kojima mi uživamo, oni nisu neprestani. Mi vrlo dobro znamo što je ne imati vodu. Izrael je pustinska zemlja i znamo kolika je važnost vode. Svaka kap se broji. Ali ljudi koji žive u Hrvatskoj, koja je bogata vodom, oni to uzimaju zdravo za gotovo. Treba smanjiti gubitak vode. Treba je bolje voditi za budućnost. Pogotovo se vodne izvore. Izraelske kompanije mogu podijeliti naše znanje i ekspertizu sa Hrvatskom na gradskoj razini, na županijskoj razini i naravno na nacionalnoj razini. Vi ste se susreli s gradonačelnikom nekoliko puta. Što mislite o što mislite o onome što o njegovom načinu rada i prijateljstvu možda koje se može razviti između Splita i Tel Aviva? To je dobra poanta. Mi moramo raditi po tom pitanju. Prvi put kad sam sreo gradonačelnika, to je bilo tijekom ljeta. Ja sam mu prišao na događaju. Ja sam bio jako pozitivno iznenađen i kako on pozitivno govori o Tel Avivu, Izraelu. O, rekao sam. Vi ste uvijek ugodno iznenadite. I tad sam se iznenadio. On je znanstvenik. To je definitivno dobra baza za promociju prijateljstva i odnosa između ljudi i gradova. I zato ga ponovno susrećem ovdje u Splitu da razvijamo ili da, naravno, da posjeti Tel Aviv. Dakle, mnogo je pitanja koje, ali taj stav prema Izraelu je jako pozitivan. Ja mislim da je isto mišljenje vas u komunikaciji sa županom Boban. O, mister Boban, to je moj dugogodišnji prijatelj. Županija je uvijek u kontaktu s nama da u promociji darovitih učenika. 4 godine izraelski eksperti i iz Ministarstva obrazovanja sudjeluju u konferenciji, zajedničkoj konferenciji kako promovirati i kako upotrijebiti darovito studenta u napretku. To je dobra implementacija tog programa u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ja sam se, znate, sreo u Zagrebu s nekim koji kaže što je sa programom za darovitu djecu, možemo li mi to kooperirati? Pa nemojte mene pitati, pitajte gospodina Bobana, pa on već 4 godine rade na tome. Da, ja se sjećam prve konferencije koja je bila.
i sa i intervju sa ministrom obrazovanja Izraela. Je, sa profesorom Adlerom. Nažalost, sad moramo to raditi preko Zuma, ali ne osobno na licu mjesta, ali i dalje dijelimo ta velika iskustva sa Hrvatima, pokazujemo naša iskustva i to je briljantna suradnja. Konačno, vaša ekscelencijo, moram vas pitati kako vidite situaciju, kako promatrate situaciju u Evropskoj uniji iz pozicije mijenjanja pogleda glede definicije kada je u pitanju antisemitizam. Jer očito u nekim točkama antisemitizam raste. Kako gledate da se to događa? I što mi svi trebamo napraviti da naučimo i da učimo mlade koje trenutno imaju manjak znanja o antisemitizmu, kako ih učiniti svjesnima što se događalo na evropskom tlu 80 godina prije? Definitivno, to je vrlo važno pitanje. Antisemitizam je opet u cijelom svijetu u usponu. Pogledajte Sjedinjene Američke Države i antisemitizam tamo. U Evropi, u arapskom svijetu, ali definitivno Evropa i Amerika su glavna mjesta gdje se vidi rast antisemitizma. I to nas čini još više posvećenima da se borimo protiv te kronične bolesti. Ne možemo ga izbrisati. Conspiracy theories. On je baziran na teorijama zavjere, na glupim teorijama koje su kreirane u 19. i 20. stoljeću i korona na neki način ubrzava, ojačava anti-izrael i anti-židovske osjećaje. Evropska unija je odlučila da zapravo temu učenja o antisemitizmu stave vrlo visoko na raspored i mi smo u Izraelu tu zadovoljni, zahvalni i radimo na tome. I ima još jedna organizacija, neka vrsta asocijacija. Da, to je jedna alijansa internacionalnog pamćenja holokausta gdje je Hrvatska dio i glavni cilj je zapravo učenje o antisemitizmu, odnosno o tome zašto antisemitizam loš. Mi se približamo 27.1. što je internacionalni Holocaust Day, gdje cijeli svijet zapravo će pamtiti i ovdje u Hrvatskoj kao i drugim zemljama inicirana kampanja gdje neki gradovi kao što je Zagreb će osvijetliti u noći jednostavno jedan poster sa hashtagom mi pamtimo i bit će u cijelom svijetu, bit će i u Splitu naravno, ali i u nekim drugim gradovima. I oni su se, što zapravo to znači? Mi pamtimo ne samo 6 milijuna Židova koji su uništene, već 6 milijuna ljudi koji su ubijeni u industrijskom načinu. The lessons from the Holocaust. We remember the lesson to be tolerant. Mi moramo zapamtiti je li možemo biti tolerantni prema takvome nečemu.
mi moramo zapamtiti, je li dobro biti indiferentan kad se vidi nepravda i okrenuti glavu? Ja vam mogu satima govoriti o tome, ali mislim, svako razumije da je ovo što se dogodilo nama, se možda može dogoditi i ponovno. I može se dogoditi ponovno. I svi mi moramo se zajedno, biti zajedno, učiti, kao što ste rekli, mladu djecu, ali kad govorimo o obrazovanju, mi odmah mislimo o školi. Ali obrazovanje mora početi u kući. U nukleus, u familiji, u otac, majka, dijete koji moraju školovati djecu da kad narastu, biti bolji građani, dobri građani. A dobar građan je onaj koji razumije što se dogodilo Židovima prije 80 godina. Dobar građan je onaj koji želi pomoći ljudima koji nisu sretni u društvu, hendikepiranima, manjinama, Romima, LGBT populaciji. Dobar građan je koji nije onaj koji se boji tih ljudi, koji ne želi bježati od ljudi koji su u nevolji. On želi da im pomogne. On želi zastupati i boriti se za njihova prava. A ne da gleda na drugu stranu i kaže, o, nije to moj problem. Onda znači da zapravo igrate upravo za one koje za te rasiste, za antisemitizme, za te protuhe koji su protiv manjina. Obrazovanje počinje u kući, a ovo je prva stepenica, onda kasnije vrtić i naravno cijelo društvo mora raditi na edukaciji ljudi, pogotovo kada je u pitanju učenje kako se boriti protiv antisemitizma i drugih oblika nasilja nad manjinama. I još jedna stvar. These are the universal lessons coming out from the Holocaust, from the Shoah. Dakle, to su univerzalne vrijednosti koje dolaze kao iskustvo od Holokausta. Postoje tendencije koje želi da se iskrive činjenice, kao nije 6 milijuna ubiveno, nije to bilo baš tako i tako dalje. No, to su ljudi koji su protiv povijesti i nema sumnje da je to bilo sistematsko industrijsko uništenje ljudi. To je ono što Holokaust čini jedinstvenim. Činjenica gdje je bio pripremljen i kako je bio napravljen. U 1944-45. kad su svi shvatili da je naci Njemačka gotova, da je gubi rat, eksterminacijska mašina je i dalje radila prema Židovima i to čak na otocima u Grčkoj. U 7. mjesecu 44. 4400 ljudi iz okolice Budimpešte su poslani u Auschwitz 2 mjeseca. Ti koji žele promijeniti, minimalizirati i relativizirati temu Holokausta, one bi trebali biti oni protiv kojih se treba boriti. Srećom u Hrvatskoj, ali u Hrvatskoj
postoje određeni trendovi koji zapravo žele promijeniti stav o NDH, da su Hrvati bile žrtve, ali većina, naravno, hrvatskih, odnosno svi hrvatski političari su vrlo jasni u tome da su od premijera pa do predsjednika pa nadalje su apsolutno protiv promjena činjenica i apsolutno su protiv antisemitizma. Ali knjige, lekcije, pa čak i neki dokumentarci su producirani da se promijeni narativ. Da. Kad sam posjetio Jasenovac kao student, mi smo doprinijeli, dalo mi je mnogo da shvatim tu strašnu nevolju koja je snašla Židove. I naravno, posjeta Jasenovcu je dio tog edukacijskog procesa. Na kraju, život ide, na sreću. Vi ste bili, kao student ste posjetili Jasenovac, ali danas vi posjećujete Makarsku, Imotski, Bašku Vodu. I to je ljepota života. Naravno. Mi smo dvije prijateljske zemlje, Hrvatska i Izrael. Tu su interesi Hrvatske i Izraela i naši interesi su često zajedno na korist obje zemlje, ali ne možemo zaboraviti prošlost. Shoa je dio našeg DNA. I kad ljudi govore o uništenju države Izrael, a sada govorimo o Iranu, na primjer, to je nešto što za mene, moju djecu, moju unuke, mi to ne uzimamo lako. To bi moglo biti, ali nije. Ali to može biti egzistencijska prijetnja za nas. Fundamentalistička zemlja, vrlo religiozna, želi isprobati, odnosno razviti nuklearno oružje da bi bilo vrlo jasno rečeno upotrebljeno protiv Izraela. To ne može biti prihvatljivo. Mi to nećemo prihvatiti i mi ćemo napraviti sve moguće da Iran ne dobije to nuklearno oružje. Ali kad govorimo o toj vrsti prijetnje, u nju shvaćamo vrlo ozbiljno. Prošlost je živa, ona je uvijek tu. To je dio našeg DNA-a koji simbolizira jedinu židovsku zemlju na svijetu. To je Izrael, nema druge židovske zemlje na svijetu. I uzimajući se to u obzir, vi kažete i rekli ste, život ide dalje, mi smo prijateljske zemlje, ali kad posjećam Jasenovac i druga mjesta, ja pamtim da je to pitanje holokausta je dio i u Njemačkoj, i u Francuskoj, i u Mađarskoj, je dio naše političkog dijaloga i bilateralnih odnosa. On ne zasjenjuje te odnose. I on ne zasjenjuje te odnose. Dobro je da su odnosi, dobri odnosi, iskreni, jer je to zapravo dobar temelj za nove odnose i nova prijateljstva. Apsolutno. I to je dobra prilika da vam kažem, kada govorimo o otvorenim prijateljskim odnosima, a ne zaboravajući prošlost, ja želim više hrvatskih građana da dođu u Izrael. Vidim veliku razliku. Ne, vi ćete posjetiti Izrael na ovakav, na onakav način, ali mnogo je deficita
u broju, turističkom broju, ljudi koji tri puta više Izraelaca dolazi u Hrvatsku nego Hrvata u Izrael. You will talk to Israelis that there will be five times. Još će ih biti više sad kad budete govorili o Crvenoj plavoj jezeru, da. Ali most of the Croatian... mnogo Hrvata koji dolaze u Izrael idu kao hodočasnici, što je dobro. Izrael nije samo židovska zemlja, ono je i sveta zemlja i to je fantastično. Ali želim da Hrvati, hrvatski turisti, ne dolaze samo na sveta mjesta. Ja želim da dođu u Tel Aviv, da Negre, da pustinju posjeti, da idu na Golansku visoravan, da posjete Haifu, da vide kako ova zemlja se razvija i kako se razvija u 70 godina i sada ćemo proslaviti 74 godine. I iz ničega, iz pustinje smo mi stvorili, mi prijatelji, i srećno imamo više prijatelja nego neprijatelja, smo vrlo ponosni. Kao veleposlanik, želim... Ja sam kao prodavač i prodavač mora imati dobar proizvod. I ja sam siguran da je Izrael dobar. Proizvod. Izrael treba biti vrlo atraktivan za vaše hodočasnike i turiste i znanstvenike i biznismene. Ali što više ljudi dođe u Izrael, to je bolje i lakše će shvatiti ljudi zašto je Izrael fenomen. I da bar jedan put u životu je to posjete Izrael. Evo ja čekam, iščekujem. Bilo je zadovoljstvo razgovarati s vama službeno, ali ćemo razgovarati još i neslužbeno dosta. Zadovoljen sam, sretan sam što ste bili moj gost u ovom programu i gledam unaprijed i što se tiče našeg prijateljstva u budućnosti, ne samo našeg osobno, nego i prijateljstva između Tel Aviva i Splita, između naše dva narode i naše dvije zemlje. Ja želim, kao što i vi želite, mnogo više prijateljstva nego neprijateljstva. Hvala, Robert, što ste me zvali po drugi put u vašu emisiju i dali priliku da građani Splita i Županije čuju. I evo, hvala puno. Šalom. Poštovani gledatelji, bio je ovo razgovor s njegovom ekscelencijom, ambasadorom države Izrael u Hrvatskoj, Ilanom Morom. Mi se vidimo idućeg tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.